بسم الله الرحمن الرحيم. Jedan od ashaba je ušao u mesdžid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i zatekao mladića, malo dijete, još kaže nije bio punoljetan u islamu. Kako skrušeno klanja na filu, pa mu je to zadržalo oči na ovom malcu. I kada je ovaj mali završio sa namazom, ovaj ashab ga upita, kaže, ko si ti? Misleći, ko ti je babo? Kaže, moj babo je preselio, ja sam jetim. Kaže ovaj ashab, hoćeš li da te ja posinim? Kaže mu ovaj malac, hoćeš me ti, kaže, nahraniti ako ugladni? Kaže, hoću. Hoćeš me izliječiti ako se razbolim? Kaže, ne, to ti ne mogu, kaže. Kaže, hoćeš me oživiti ako umrem? Kaže mu ashab, ja to ne mogu. Kaže, onda me ostavi onome koji kada ogladnim, on će me nahraniti, koji kada se razbolim, on će me izliječiti i kada umrem, on će me ponovno živjeti.